20. studenog obilježava se Dan prava djeteta, koji uključuje pravo na dom, hranu i sigurno okruženje. No statistika pokazuje poražavajuće činjenice. Procjena u istraživanju da je u Hrvatskoj 100.000 djece zlostavljano. Svako četvrto dijete fizički i psihički, svako peto izloženo je seksualnom nasilju, a svaka četvrta žrtva je dijete mlađe od 10 godina. Današnji dan posvećen je promicanju dječjih prava i podsjećanju djece, ali i odraslih, da svatko ima pravo na zaštitu. Danas je dan dječjih prava. Konvencija je to prepisano prije 32 godine. Nažalost, sve ono što je lijepo zacrtano nije se realiziralo. Da bi očuvanje dječjih prava bilo moguće, potrebne su adekvatne institucije koje će provoditi zakon, te brzo i učinkovito doći do rješenja. Sud dosta zakazuje jer ti procesi traju od 3 do 5 godina. I sad zamislite malo dijete koje dolazi na sud kad ga, po onim hodnicima, pa čeka po 2 sata da dođe na red, koje to dodatne traume ima, da ne kažem da se nekad djeci uopće ne vjeruje, ali mora im se vjerovati, djeca ne znaju lagati. Za djecu koje su žrtve nasilja postoji veća vjerojatnost da će u odrasloj dobi biti nezaposlena, živjeti u siromaštvu te biti i sama nasilna prema drugima. Mi smo imali recimo seksualno zlostavljanu djevojčicu koji je otac od 5. godine do 15. to je bilo u Gorskom Kotaru, zlostavljao. U Republici Hrvatskoj postoje ustanove i ljudi kojima se u sumnji na zlostavljanje može obratiti. Dječje pravobraniteljice, mi imamo jako puno pravobranitelja, centru za socijalnu skrb, nekome u svojoj školi, nekom od rodbine. Nasilje nad djecom globalni je problem, a za zlostavljanje i zanemarivanje djece nema opravdanja.